Poziv u pomoć, ovaj put od medicinskih sestara, tehničara i liječnika. Situacija na poslu je teška i moraš raditi non stop, nema odmora, nema ljudi dovoljno, tako da i ono što možeš biti slobodan, ne možeš biti. Jer taj dan moraš doći raditi. Tako da, zbog toga nisam zadovoljan. I još me tak plaćaju, stalno uzima neko nešto i baš sam slabo ono plaćen. Koji su došli podržati ovaj naš napor da povećamo našu plaću. Primjerice, plaća medicinske sestre na Zagrebačkom Rebru bez dodataka i prekovremenog rada iznosi oko 700 eura. No problem je puno širi od toga, poručuje sindikalna predstavnica. Ovdje nisu samo u pitanju, znači, naša materijalna prava, nego naši uvjeti rada i zaštita na radu, a između ostalog i prava naših pacijenata koji doista sada već možemo reći osjete da nas nema dovoljno. Osim što medicinske sestre pacijentima sada već pomažu na rubu izdržljivosti, upozorile su na preduge liste čekanja, ali i na uvjete u kojima one rade, a pacijenti borave. Pacijenti su plućni pacijenti koji, eto, nemamo u svim sobama ni klime, naša torakalna kirurgija nije klimatizirana, znači pacijenti koji inače dišu na škrge, ovdje dišu nikako. Zamislite kak je bilo ovo ljeto na 40 stupnjeva. KBC Zagreb najveći je kliničko-bolnički centar u Hrvatskoj u kojem nedostaje oko 500 medicinskih djelatnika kako bi radili optimalno, odnosno kako već postojeći zaposlenici ne bi morali ulaziti u prekovremeni rad. A da ga nema, sustav bi se raspao, poručuju sindikati. Prekovremenim radom uspiju i dodatno zaraditi, no paradoksalno pojedini prijeđu mjesečnu normu od 180 dozvoljenih prekovremenih sati, zbog čega im prijete tužbe. To vam je jedan od paradoksa zbog čega je kaos u zdravstvu, zbog propisa, da propisi jedno govore, zakon jedno govori, no međutim prešutno se to dešava, imamo i sudske sporove, i liječnici su prozivani, i sestre, dakle to je taj kaos koji treba riješiti. Vlada je ovaj prosvjed proglasila nezakonitim jer je najavljen za vrijeme radnog vremena, odnosno stanke za odmor, a sindikati poručuju kako je stanka za odmor pravo svakog zaposlenika i da nema štete za poslodavca. Ovo je prva u nizu prosvjednih akcija, poručuju sindikati, dok se ne ispune njihovi zahtjevi za povećanjem plaća. Ministar financija je pod pritiskom ne samo medicinskih djelatnika, već i učitelja i policajaca, koji također traže bolje uvjete. Smatram da su legitimni, ljudi rade sjajno svoj posao, ali ne samo oni, rade i drugi. I ono što stalno govorimo i stalno pokušamo u okviru mogućnosti pronaći najbolje moguće načine. Ja se referiram opet na ono što smo do sada učinili. Osnovica je povećana za preko 11% u ove 3 godine. Planiramo i dalje povećavati. Pregovori ministra financija i sindikata nastavljaju se za 2 dana. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.